U okviru projekta podrške Europske unije konkurentnosti poljoprivrede i ruralnom razvoju BiH, grad Livno realizira projekt Inovativna gradska tržnica. Cilj projekta je povećanje proizvodnje poljoprivrednih proizvoda na lokalnoj razini, osigurati lakši plasman proizvoda, privući veći broj proizvođača i kupaca na tržnicu i tako ostvariti njihovu povezanost. Planirana je također i rekonstrukcija tržnice, a riječ inovativno stoji u naslovu projekta zbog novog načina gospodarenja tržnicom, mobilnom ili računalnom aplikacijom. Kojom će se moći raditi rezerviranje stolova, upravljanje stolovima za male lokalne poljoprivredne proizvođače. A sami mi korisnici ćemo u svakom trenutku vidjeti tko izlaže danas na tržnici, koji će izlagati sutra na tržnici, a pored toga ćemo vidjeti i kompletno male lokalne poljoprivredne proizvođače i proizvrađivače rukotvorina i suvenira u malim njihovim odjeljcima na toj aplikaciji, čime se bave, koji su njihovi proizvodi i moći će se kontaktirati putem telefona bez obzira što možda taj dan nisu na tržnici. Koji javni poziv za sve poljoprivredne proizvođače da se prijave za korištenje štandova, rasadnih vitrina, te da postanu korisnik aplikacije za upravljanje tržnicom u Livnu. Kompletno korištenje infrastrukture po prijavi na ovaj javni poziv, korisnici koji potpišu s gradom sporazum će imati 30% jeftinije, ali će svi mali lokalni proizvođači koji imaju nekakve viškove, ali nemaju ih za izlaganje svake srijede, biti omogućeno da 5 puta godišnje, da li će to biti 5 dana zaredom ili 5 puta doista, jednom mjesečno, jednom tjedno, će imati besplatno pravo svoje proizvode ponuditi na tržnici i uzeti taj dan štand. Brojne su dakle pogodnosti za trgovce u novom budućem načinu upravljanja tržnicom, ali ponajprije svi oni koji svakodnevno svoje proizvode nude na tržnici ističu kako je dio projekta gdje će se obnoviti tržnica najvažniji dio. No, normalna je obnova nužna bila odavno. Nama je svima u interesu da se to napravi, dragi moj. Biće nam vjerojatno svima bolje. Ja ovolike godine radim ovdje pod ovim uvjetima, mislim da je to realno. Očekivao da bude nešto bolje. Naravno da je potrebno, mislim, kad je zima velika, veliki minusi, ako si na otvorenom i radiš, mislim, puno je bolje imati fin prostor, zatvoren prostor gdje ne moraš se mrzniti. Projekt obnove tržnice i uvođenje upravljanja tržnicom putem aplikacije trebao bi biti realiziran kroz 12 mjeseci, a važno je naglasiti da će nova, obnovljena tržnica imati i svoj posebni fotonaponski sustav kojim će se ostvariti značajne energetske uštede.